Eurobasket 2022. je počeo. 24 reprezentacije razvrstane u 4 grupe bore se za titulu najbolje na starom kontinentu. Reprezentacija Hrvatske danas igra prvu utakmicu grupe C. Protivnik je stari znanac, Grčka. Hrvatska nakon dugo godina ima ekipu, energiju i odlučnost da se vrati u sam vrh europske košarke gdje je nekad bila i gdje joj je naravno i mjesto. Grupa u kojoj su pored ove dvije reprezentacije još i Italija, Ukrajina, Velika Britanija i Estonija nije lagana, ali ne bi trebala biti prepreka izabranicima Damira Mulaomerovića u ostvarenju prvog cilja, plasman u narednu rundu. Grčka je jedan od najtežih protivnika grupe, predvođena Giannisom, jednim od najboljih košarkaša na svijetu. U dosadašnjim ogledima ove dvije vrste 5 puta je slavila Grčka, a 3 Hrvatska. Utakmica Hrvatska-Grčka igra se danas u Milanu sa početkom u 17 sati, a moći ćete ju gledati na sljedećim kanalima: u Hrvatskoj na Sport klubu 1 i HTV-u 2, u Bosni i Hercegovini na Sport klubu 1, u Sloveniji na kanalu A, u Srbiji na RTS 2, te u Crnoj Gori na radioteleviziji Crne Gore, drugom programu.